Nevidljive pobjede protiv Novog Marofa na Zrinjevcu, osječki malonogometaši osvojili su i prvi bod u gostima i to kod Uspinjače u Zagrebu. I ne samo to, bijeloplavi su pružili odličnu igru i mogu žaliti za propuštena dva boda. Taj bod nas je osokolio, nadamo se da ćemo ploditi taj bod sa tri boda kod kuće protiv vrlo solidnog Kijeva Knina. Igrali smo jako dobro u Zagrebu i to mi daje razlog za optimizam i mislim da će moji dečki, odnosno da ćemo mi kao klub konačno uspjeti riješiti neke stvari u prvoj polusezoni, da neće biti čupanje u drugoj polusezoni, odnosno gola borba za opstanak. Sutra u okviru četvrtoga kola prve futsal lige u Zrinjevac dolazi sastav Kijeva iz Knina, trenutačno četvrtoplasirana momčad na ljestvici. Prigoda je to za nova tri boda i novi uspon u poretku pri vrhu. Osjećani u svojoj dvorani ne priznaju ništa osim pobjede. Sve osim pobjede je bio neuspjeh. Mi smo uspjeli napraviti to što mnogima prije nas nije uspjevalo. Mi smo favoriti protiv svake ekipe na Zrinjevcu i toga se trebamo držati i ne bježimo od uloge favorita. Mi ćemo krenuti i jurnuti na sve ili ništa. Nama bod iz domaćih utakmica ne predstavlja puno. Jurnut ćemo na sva tri. Ja izuzetno respektiram ekipu Knina, ali poručio bih im da ostave svaku nadu kad dolazi Osijek. Iako su Osječani slabiji ove sezone za Armanda Kajfeša, priznaje Smoje, ciljevi su bolji plasman nego u prošlom prvenstvu, te mirnija sezona bez stresova oko gole borbe za ostanak. Plan je oko 10 domaćih pobjeda plus nešto na strani. Osječki bijelo-plavi hakleri pozivaju gledatelje i navijače da im pruže podršku i sutra u dvorani Zrinjevac. Susret Osijek VBK Kijevo Knin igra se od 18.30.